imamo regulaciju energetskih svih djelatnosti u Republici Hrvatskoj. Preuzeli smo tu regulaciju od Europske komisije. Ta regulacija je očito dobra i ona radi dobre stvari. Ti procesi su doveli do toga da će građani grada Zagreba imati jeftiniji plin. Konkurencija mora biti, konkurencija je pokazala da ima kvalitetnijih i bolji od gradske plinare i oni će, siguran sam, kvalitetno pružati onu uslugu koja je potrebna građanima. Ako gospodin Tomašević tako misli, mislim da bi se trebao više baviti gradom, uređenjem grada i gradskim tvrtkama. To je gradska tvrtka koja je očito bila nesposobna odraditi natječaj kako treba, a Međimurska tvrtka koja je u vlasništvu općina i grada Čakovca je bila ozbiljan ponuđač i ozbiljno se prihvatila tog posla. Ne znam ko je sa kim dogovarao. Gospodin Hranilović kao direktor tvrtke mora brinuti o svojoj tvrtki, mora isporučiti one planove koje je dobio od svog vlasnika i on na taj način radi. Prvi puta mu je to bilo onemogućeno kad je bio povoljniji. Sada se htjelo pomoć gradskoj plinari, ali očito tamo su nesposobni ljudi.